Stipu Maleša, predsjednika HDZ-ove mladeži. Dragi gledatelji i gledateljice, kao što znamo, politika je svjesno djelovanje u društvenoj zajednici. Nešto više će mi o tome reći i predsjednik mladeži HDZ-a grada Šibenika, gospodin Stipe Maleš. Gospodine Maleš, lijep vam pozdrav, odnosno dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro i pozdrav svim gledateljima Dijadora TV. Gospodine Maleš, evo vi ste mlada jedna osoba koja je uključena u mladež HDZ-a grada Šibenika. Možete li mi kazati čime se bavi mladež HDZ-a grada Šibenika i koliko broj članova? Evo ovako, trenutno na području grada Šibenika mladež HDZ-a ima negdje malo manje od 400 upisanih članova. Nisu svi aktivni naravno, ali dosta njih sudjeluje u političkim nekakvim djelovanjima i slično. Trenutno kao mladež HDZ-a pokušavamo, prvo naš gradski odbor obuhvaća stvarno ljude koji obuhvaćaju različite društvene sfere. Znači imamo ljude koji su sa područja i ekonomije i financija i sporta i kulture i slično. Kao mladež nastavimo promovirati i informirati naše građane o životu u Šibeniku i o projektima koji se događaju i koji su bitni za mlade ljude. Mislim da trenutno stvarno na području grada imamo stvarno dosta projekata koji se tiču mladih ljudi, koji se tiču mladih obitelji i koji stvarno mogu zadovoljiti sve potrebe mladih ljudi. Što činite uopće po pitanju mladih i obitelji naravno? Pa gledajte, trenutno u gradu Šibeniku stvarno možemo reći da se radi puno toga. Ja bih prije svega naglasio jedan projekt studentskog doma Palacin koji definitivno privlači mlade ljude u Šibeniku. Trenutno u Šibeniku ima 1100 studenata, oko toga i čak 80% čine van grada Šibenika. Trenutni studentski dom na Šubičevcu obuhvaća nekakvih 65-80 smještenih jedinica, a novi Palacin studentski dom koji će otvoriti na jesen će imati čak mislim oko 330 kapaciteta u dvokrevetnim i jednokrevetnim sobama. Nakon toga volio bih naglasiti da se radi na jednom odličnom projektu koji još nije započeo, ali je u fazi, to je sportsko rekreativni centar na Jamnjaku, koji nije bitan samo za mlade, ok, ali obuhvaća dosta nas, ali i za sve građane grada Šibenika, gdje će naravno naši građani moći besplatno održavati nekakve sportske aktivnosti i slično lokacije koja je stvarno super i koja je atraktivna. Također, volio bih reći kako za mlade obitelji imamo jedan projekt POS stanova na Biocima. Tu bih volio povući paralelu, s obzirom da se u drugim gradovima uvijek priča kako se traže nekakve lokacije za POS stanove i uvijek su nekakve borbe oko toga. Grad Šibenik stvarno to riješi i obuhvaća sve. Trenutno imamo projekt na Biocima gdje je za nekakvih 126 stanova apliciralo preko 300 obitelji mladih u Šibeniku, što pokazuje da mladi su ipak tu i da ipak tu žive i žele živjeti. Kao što smo vidjeli, jako puno mladih i njihovih obitelji naravno odselilo se upravo iz grada Šibenika i naše Šibensko-kninske županije, no ne samo iz naše županije nego i svih drugih županija. Kako biste vi kao jedna mlada osoba, kao jedan mladi čovjek vratili mlade i radne sposobne stanovnike upravo u njihov grad? Ovako, ja kad sam primio na fakultet 2011. godine u Split, ekonomiju, nisam imao namjeru se vratiti u Šibenik. Znači, tada nisam bio nekako zadovoljan sa stanjem u gradu. Međutim, već nakon završetka 2016. godine odlučio sam započeti svoj život i svoj životni put i sa obitelji svojom tu. Mislim da je stvarno to da smo trenutno grad koji je i ne samo i turistički, nego i društveno, i kulturno, urbanistički, i infrastrukturno stvarno dobar. Mislim da se stvarno puno toga radi kad povučemo paralelu sa drugim gradovima koji konstantno uzimaju Šibenik za primjer. Na primjer, trenutno politički izbori u Splitu, dosta toga kandidati govore, mogli bi mi kao u Šibeniku. To prije toga nije bilo. Trenutno drugi gradovi žele imati projekte kao mi i žele možda imati nekakve uvjete kao mi. Tako da definitivno bi volio naglasiti kako mlade obitelji, mladi ljudi imaju mjesta u ovom gradu. Tri su bitne stavke, zaposlenje, obrazovanje i stanovanje. Stanovanje imamo, znači, i stanove koji se prodaju stvarno povoljno, znači u trenutnim uvjetima kad su sve cijene ošle gore, za malo manje od 1300 eura za poslovne stanove. Što se tiče samog obrazovanja i samih predškolskih ustanova, također se u drugim gradovima priča kako nema mjesta u vrtićima. Šibenik nema takve slučajeve, Šibenik upisuje svoju djecu, a uz to radimo i, to jest na jesen se useljava i dječji vrtić Ljubica u Crnici koji će primati oko 80 djece. Također se i ulaže u postojeće vrtiće, u njihovu rekonstrukciju i izgradnju, također i u osnovne škole. Mislim da je to stvarno putokaz da se nešto radi i da mladi stvarno imaju mjesta u ovom gradu. Grad nije samo turistički se digao, turistički je stvarno super, ali stvarno za sve neke druge stvari ja bih preporučio svima da je Šibenik stvarno super grad. Odlično, gospodine Maleš, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama na razgovoru. Evo, kao dragi gledatelji, kao što je rekao gospodin Maleš i kao što radi grad Šibenik na boljitku mladih i njihovih obitelji,
Naravno, to svi znate, znam i ja, a sad se vraćamo natrag u studio. Hvala Lucija, hvala tvom gostu.